Dobar dan svima. Hvala Stepu što me pozvao da govorimo o temi kojom se u našoj organizaciji bavimo evo već 3 godine. Malo manje hvala na jutarnjem terminu nakon 2 plesne noći. Ali evo, na nogama smo. Jedina ja u programu imam naslov na engleskom. Ne znam jeste možda primijetili ako ste pogledali u tiskanom programu konferencije. Meni piše School Leadership. Ali kako su bili neki ljudi iz Hrvatske prije mene govorili, sve ste ih razumjeli, ja ipak neću na engleskom. Ali mala šala u kojoj ima nešto istine. Istina je da dolazim iz međunarodne organizacije koja pokriva regiju, ali i istočnu Europu, Kavkaz, centralnu Aziju, skroz do Mongolije i službeni jezik nam je engleski. Tako da ja puno češće javno govorim na engleskom. Iskreno vam kažem, malo me pere trema, ali nadam se da ću i usavladati dovoljno. Druga istina koja je, zato imam tu ovaj laptop za svaki slučaj. Druga istina je da imamo problem kad se engleskog prevodimo termine na naše jezike. Jako se mučimo s nekim stvarima. Ili nemamo adekvatnu riječ, ili koristimo istu riječ u našim jezicima za različite riječi u engleskom, različite termine. Jednostavno, puno puta kad nešto prevedemo, ne zvuči nam prirodno i onda nekako pribjegavamo tome da koristimo nekakve riječi koje možda nisu baš skroz jasne. Pa recimo, kad bi ovaj naslov ove moje prezentacije na engleskom bi bio School Leadership for Social Justice. Jednostavno, malo riječi. Evo, na našem jeziku školsko vodstvo utemeljeno na načelima društvene pravde. Puno, puno riječi da bi se reklo nešto jednostavno. Sad me jasno podsjetila da smo prije 10 godina radili na projektu Teacher Leadershipa, nastavničkog vodstva. To nam nije bio veliki problem prevest. Nekako nastavničko ili učiteljsko vodstvo nam je bilo ok. Ali nam je predstavljao problem kako nazvati tu osobu, učiteljicu, nastavnicu, koja je taj lider. Iako se čini da u regiji, pa i ono što nam je Hrvoje jučer govorio, volimo vođe, nama koje zamišljamo i pričamo, želimo ispričati neku priču koja je drugačija, u kojem je naše društvo nešto drugačije i vođeno načelima društvene pravde, ta riječ nije nikako legla. Pa smo vrlo često ostali kod lider. I tako ću ja malo mijenjati riječi, malo ću koristiti lidere, malo ću koristiti neke riječi koje smo uspjeli napraviti, ali da, nije lako kad u sustavu u stvari nemamo takve stvari, onda nemamo ni riječi za njih. Sad malo ovo da vas pitam. Koliko je ovdje ravnatelja ili direktora škole? Ravnateljica ili direktorica škole? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Molim? I vrtiće. Pa ako vas je 10, dobro je. Hvala vam što ste tu. Jer nastavnici su važni. Ja bih rekla, eto i ravnateljice su važne. Kad smo krenuli u ovu priču prije 3 godine, jedan od prvih zadataka koje smo dali našim polaznicama da nacrtaju svoju školu i sve koje su u njoj i to nekako grafički prikažu i dobili smo, sad kako ide, ovo, piramidu. Šta mislite ko je bio na vrhu piramide? Ok, nekako je išla piramida otprilike ovako. Ravnatelj, stručna služba, učitelji ili nastavnici predmete, nastavnice, učitelji,
da smo imali možda odgajatelje, ovdje bi bili još i odgajatelji. A šta mislite, ko su ovi ljubičasti na dnu? Djeca. A roditelja? Nigdje. I to nije čudno, jer u sistemima koji funkcioniraju i kojima se upravlja na ovaj način i gdje ravnatelji i direktori imaju tako veliku, da kažem, s jedne strane moć, a nemaju autonomiju, nije ni čudo da je to prikaz. Ali šta je skrivo s tim prikazom i kako bi mi mogli doći od piramide do kruga u kojem su onda ta naša djeca negdje u središtu i sve se ovo radi ne bi li se njima obezbijedilo da budu uspješni. I onda dolazimo do upravljanja ili vodstva. Ili upravljanje i vodstvo. Opet sa tim upravljanjem često se koristi termin management. Ono što, a za vodstvo, evo u ovom slučaju vođenje, priznajem da sam kopirala tablicu. I ono što je tu jako važno je da se često nekako u tekstovima i nekako se provlači ideja da mi idemo iz upravljanja prema vodstvu. Ali u biti da bi škola funkcionirala ili bilo koja institucija, ona treba i upravljanje i vodstvo. Nažalost, u puno slučajeva u našim zemljama sva ta odgovornost bi trebala kao biti na jednoj jedinoj osobi koja onda i upravlja i vodi. I već sami znate da je to jako opterećujuće. Što MasterChef ima s tim? Čuli smo nešto o realitiju. Ne znam da li moj MasterChef spada u tu vrstu realitija. Sanja Brajković i ja, otkad radimo na ovom projektu, budno pratimo MasterChef i jako dobro vidimo stvari u MasterChefu koje se mogu promijeniti na školsko vodstvo. I neki dan u timskom izazovu, jel gleda neko MasterChef? U timskom izazovu neki dan jedna šef, ali ženskog roda, pa sad kako ćemo to, jer šefica je nešto drugo, ali glavna kuharica ili glavna voditeljica kuhanja je stalno govorila: ne mogu se klonirati, ja se ne mogu klonirati, ja se ne mogu klonirati. Je se tako kad osjećate? E, i sad je tu problem jer se morala klonirati. A da bi uspjela odraditi svoj zadatak. Ali ima još nešto vezano uz MasterChef i društvenu pravdu, na što ću se vratiti nešto kasnije. Kad imamo sisteme u kojima imamo hijerarhiju, mi imamo vrlo često ideju da nama trebaju karizmatične vođe. A moje pitanje je zašto nam ne treba karizmatični vođa? Pa imamo barem tri problema s karizmatičnim vođama. Prvo, ipak ih je relativno malo da bi došli baš u svaku školu i tako dalje. U svaki vrtić, na svaki fakultet, u svaku instituciju. Drugo, karizmatični vođe bi nam bili ok ako vjeruju u društvenu pravdu. A šta ako karizmatične vođe vjeruju nešto drugo? I treće. I šta mi je treće, imam treće. Ali u svakom slučaju to su meni nekakve dvije stvari najvažnije. Ali problem s karizmatičnim vođama je što oni ne mogu nikako sustavno. Oni ne mogu ući u sustav i to se ne može usustaviti. Treća stvar je što je to bazirano na premisi da se vođe rađaju, a ne stvaraju. I da se ti rodiš, postaneš karizmatični vođa ili imaš, pa često čujemo ti si ili ti si rođeni vođa. Sad ovdje naravno imamo i gender priču, jer kako se kaže vođa u ženskom rodu, mi smo jutros došli do votkinja. Voditeljica, da, ali to je nešto drugo. Da. Tako da, to su nam problemi s karizmatičnim vođama i njih ne želimo, osim ako vjeruju u društvenu pravdu. A kad vjeruju u društvenu pravdu, ono što nam mogu ponuditi je viziju, san, ideju. Martin Luther King, kojeg je si jučer spomenula, mislim Zorica, je svakako bio karizmatični vođa.
i on je sanjao neki san. Daleko smo od ispunjenja njegovog sna, ali svakako nam može biti i dalje neka vodilja. Zašto nama treba školsko vodstvo utemeljeno na načelima društvene pravde? Šta mislite? Pa jel imamo pravdu u školi? Jel živimo u društvima u kojima osjećamo društvenu pravdu? Dobro. Znači, i šta se dešava djeci koja osjećaju tu nepravdu u svojim razredima, u svojim učionicama, u svojim školama? A nepravda dolazi ne samo naravno u školi, nego iz šireg sistema. I razne su to stvari o kojima smo pričali već ova dva dana. Imamo o identitetima, pa da li je ok biti ja u mom okruženju? A puno nas je našlo u situaciji da možda nije bilo ok biti ti u okruženju u kojem jesi. Pa onda imamo stvar, možda jezik nam može biti barijera. Neki od nas ne dolaze iz najboljih socioekonomskih statusa i obitelji. Razne barijere su pred nama i pravda, škola mora biti mjesto gdje se, koje, kako da kažem, malo izbalansira nepravdu društva, ali može ga i graditi. Šta MasterChef ima s tim? Zašto nam treba pravda? Zašto nam treba? Zato što naši sustavi su jako bazirani na kompetitivnosti. Stalno idemo u neka natjecanja koji je najbolji. Inkluzivnost je nemoguća ako imamo kompetitivan sistem u kome se jedni protiv drugih takmičemo. I zato je MasterChef isto jakar dobar primjer. Evo, ove godine su imali djevojku koja nije govorila hrvatski jezik. Ona je navodno imala prijevod, ali vrlo često nije dobila instrukcije koje je mogla razumjeti. Naravno, ispala je relativno brzo. Pa tako ispadaju nama i sistema i djeca. A kako je to vodstvo? Sad ćemo se vratiti na ovo. Znači, to bi bilo vodstvo koje kao prvo uvijek ima dijete, djetetovu dobrobit i djetetovu uspješnost u centru svojeg razmišljanja. Ono je svakako podijeljeno i nije samo na jednoj osobi. Imamo raznih primjera kako se ono dijeli. Recimo, u Estoniji imate primjer gdje oni imaju dva direktora, jednog koji se bavi menadžmentom i drugim koji se bavi vodstvom. Imamo primjera iz regije gdje škole imaju zamjenika direktora. Ali to sve još uvijek nisu ti pravi načini koji bi donijeli do pravog vodstva, koje bi bilo takvo kako nama treba, participativno i shared, dijeljeno, distribuirano na razne dionike. I ono o čemu je govorila Jasna, nastavnici su naravno jedni od tih koji moraju biti dio tog tima. Oni moraju znači, tu nekakvu suradnju i participaciju jako podržavati. Naravno, uvijek moraju razmišljati o učenju i kakva su to učenja, o zajednicama učenja. Moraju pokretati nove inicijative i slušati što ljudima u njihovoj zajednici treba. Moraju naravno imati vrijednosti društvene pravde. Sad ovdje imamo jednakost, pravičnost, puno tih vrijednosti imamo. Ste puno radi na tome. Ja sam sigurna da je većina vas prošla i tu školu vrijednosti. I naravno moramo razmišljati o odnosima. Jer bez odnosa nastavnika sa djetetom, ali i među nastavnicima, ravnatelja i svih u timu neće doći do neke prave promjene i do škole u kojoj bi mogli reći da gradimo društvenu pravdu. Ja bih samo još kratko rekla da mi se jako sviđa naslov vaše konferencije iz dva razloga. Jedan razlog je zato što ovako kao organizacija ili privatno mislim da nam budućnost nije svjetla. Čuli smo nešto, neko je govorio o klimatskim promjenama i o tome šta nas čeka.
I budućnost svijesta je u mojoj učionici, ali za moju temu je malo preuska učionica. Pa bi možda ja bi možda bila sretan da bi budućnost svijeta u mojoj školi, što je onda možda malo preširoko za svakog nastavnika posebno. Ali u idealnom svijetu i u učionici i u školi. Ali za kraj imam prijedlog za naslov za drugu godinu. Društvena pravda se gradi u mojoj školi. Hvala vam najljepše.